Pozdrav svima, ja sam Magdalena Ječimović i danas ću odgovarati na neka od vaših pitanja. Od kada igraš rukomet i zašto si baš njega izabrala? Rukomet igram od svoje 8. godine, znači od 2. osnovne, već 13 godina. Zašto sam baš rukomet izabrala? Zato što je moj tata trenirao rukomet i on me uvijek vodio sa sobom da gledam treninge i meni se to svidjelo i ja sam odlučila da ću trenirati onda rukomet. U kojem si prvo klubu igrala? Znači moj prvi klub je bio ženski rukometni klub Trogir. I nakon toga sam onda otišla u ženski rukometni klub Split 2010 i nakon toga u Podravku. Tko ti je uzor od rukometnih vratara? Pa nekog baš onako uzora i nemam, ali sviđa mi se stil i način branjenja rumunjske golmanice Denise Dedu i onako ona mi je stvarno zanimljiva i sviđa mi se taj njezin stil kako ona brani i stvarno volim gledati utakmice kada ona brani. Koja ti je najdraža pobjeda i najdraža obrana? Najdraža pobjeda, možda onako što ću dosta dugo pamtiti, je zapravo kad je ovo sve oko Lige prvaka i EHF-a započelo, znači naša pobjeda nad Krajovom. I kad smo započeli cijelu ovu priču koja i sada traje, najdraža obrana, pa evo sad možda ovo što je zadnje, to je bio zadnji sedmerac protiv Šiofoka u Šiofoku gdje smo se držali na gol razlike, to mi je za sada onako najdraža obrana. Imaš li tremu kada i kako prođe? Pa nemam baš neku veliku tremu, možda je u početku malo bilo kad smo tek počimali, na primjer ovaj HF Kup i Ligu prvaka kad je dvorana onako bila puna. To je za mene bilo jedno novo iskustvo i prvi put da sam to stvarno mogla doživjeti kako je to i u početku je stvarno bilo treme, međutim iz utakmice u utakmicu trema s vremenom prođe i mislim da se samo treba osloboditi i da onda i trema nestane. Bi li kad htjela promijeniti poziciju ili teško braniti? Poziciju nikad svoju ne bih htjela promijeniti jer od prvog dana kad sam došla trenirat rekla sam da ću biti golman, ako neću biti golman da onda neću ni trenirat rukomet i tako je ostalo do danas. Pa ali možda bi se jedino s kim bi se možda nekad zamijenila, to je sa pivotmenima, onako malo da se potučem, to mi je zanimljivo, ali to bi onako bilo samo na par minuta i to je to. Je li teško braniti? Pa golmani će svi reći da je, igrači će reći suprotno, ali je teško. Mislim, teško je braniti. Postoji nešto šta onako baš moraš imati u glavi kako bi rekli da budeš golman, ali navikne se i na to. Pratiš li nogomet, navijaš li za Hajduka? Pa nogomet onako pratim, volim pogledati neku dobru utakmicu i zanimljivo mi je. Baš onako da baš pratim da sam ljubitelj neki veliki nisam, ali ako je neka dobra utakmica naravno da ću je pogledati. Navijaš li za Hajduka? Da, navijam za Hajduk. Šta najviše voliš raditi kad dođeš kod kuće na odmor? Kad dođem kod kuće na odmor, najviše što volim raditi je prvo biti sa svojom obitelji, nakon toga se družiti sa prijateljima, ispijati kavu uz more i naravno sve one čari Dalmacije. Evo to mi je najdraže kad dođem kući. Znaš li kuhati, koje ti je najdraže jelo? Ne volim kuhati. Evo iskreno ne volim kuhati, mislim znam onako nešto osnovno
spremiti, ali da ću sad reći idem nešto skuhati, ono, to ne, ali možda se i to jednom promijeni. Najdraže jelo, pa ne znam, volim lazanje. Lazanje su mi najdraže jelo. Kako izgleda tvoj dan? Pa moj dan izgleda, znači ujutro se probudim, doručkujem, ako imamo jutarnji trening, odradimo trening. Nakon treninga imamo kavu i nakon kave je naravno ručak. S ručka je popodnevni odmor, popodne ponovo trening, odradi se trening, opet malo druženja sa prijateljima i spavanje i tako opet sutra dan. Evo, hvala vam svima na postavljenim pitanjima. Nadam se da ste zadovoljni mojim odgovorima, a u komentarima napišite sviđa li vam se ovaj video te koju biste sljedeću moju suigračicu željeli vidjeti. Između ostalog, pratite nas i na Facebooku i na Instagramu te na web stranicama Rukometnog kluba Podravke. Hvala.